Intervju 20. Evo Pelješki most. Most ako se gradi mora imati takve tehničke karakteristike da ne predstavlja problem za Bosnu i Hercegovinu. Čuo sam ideju o tunelu, to mi je i predsjednik Izetbegović, on je arhitekt pa mi je spominjao mogućnost. Kao što i lideri iz Bosne i Hercegovine ne rade posebne planove kad dolaze u Hrvatsku, tako i ja. Vi se spontano susreti. Evo sad nedavno je bio gospodin Tihić, pa smo se malo družili, popili kavu. Vrlo često je gospodin Komšić u Hrvatskoj, pa gospodin Lagumđija često dolazi u Dubrovnik. Gospodine Sipović, imate oporku za srbijanskog predsjednika? Predsjednik Nikolić sve zna. Intervju 20, srijedom u 20 sati.